Kako izgleda tjedan pred utakmicu, tipa tjedan treninga? Pa evo, konkretno mogu reći evo sad za ovaj tjedan, ako baš imamo 7 dana do utakmice, ako nije baš srijeda, subota, srijeda, subota. Općenito se prvi dan u tjednu radi neka rekuperacija poslije utakmice od vikenda prije. To je ono što treneri većinom prakticiraju, neki znaju prakticirati slobodan dan poslije utakmice, pa onda idući dan se radi neki lakši trening. Mi konkretno uvijek evo, radimo, na primjer, rekuperaciju, pijamo slobodan dan, pa nakon toga imamo neki, ajmo reći, uvodni trening u tjedan. Danas, na primjer, malo neki intenzivni trening i malo neki veći podražaj da se polako pripremamo za nadolazeću utakmicu. I od sutra već lagano kreće neko spuštanje ritma. Subota, dan prije utakmice, malo rondo, prekidi, nešto tek oko lagano preznojavanje, tako je, uigravanje i dan utakmice. I kako se pripremat, tipa pred nekim, vam reći, većim klubom, većim izazovom i pred manjim? Pa dobro, mislim, mi smo profesionalci, mi se moramo pripremiti za svaku utakmicu jednako, pogotovo evo sad u HNL-u koji je po meni jedan od najboljih HNL-a unazad ne znam koliko godina, ne smije se podcijeniti niti jedan protivnik i pogotovo da pače, mislim da bi se trebali još više i to i radimo, možda pripremati i posvećivati tim nekim reći manjim utakmicama koje su puno veće zamke nego ove, ajmo reći, veće tekme, jer realno za te veće tekme ti niti ne treba neka dodatna motivacija, samo utakmica protiv Osijeka, Hajduka, Rijeka i Dinama ti donosi neku posebnu draž i to su oči ovakve, kou su ove i jedva čekaš da krene i ne treba tebi tu puno trener da ti kaže nešto pametno, ne. Zato velim za ove neke tekme za koje je možda malo manje moguće se motivirati, tu treba možda malo neka veća priprema. A kako izgleda stručni stožer u Gorici? Od kojih sve ljudi se sastoji? Pa mi evo konkretno imamo onako dosta velik taj stručni stožer, što je normalno u današnjem svijetu nogometa, naravno može još ne i toliko velik kao neki ovaj možda veći klubovi trenutno u HNL-u, ali imamo glavnog trenera, imamo pomoćnog trenera, imamo drugog trenera, imamo trenera golmana, imamo trenera za udarce, znači za slobodne udarce, za centar šuteve, kornere, s golmanima neka ispucavanja. Imamo analitičara koji znači svaki trening snima sa dronom, pa dan poslije ili ovisi kako je potrebno, gledamo te analize sa treninga i isječke. Imamo tri dečka u medicinskom štabu, znači imamo tim menadžera, dečka koji se bavi sa kartama, stanovima, rentanjem auti, u bilo šta treba, znači u bilo kojem trenutku na raspolaganju igračima i to je to, klasika. Recimo. A kakva je akademija, škola? Škola nogometa, pa škola nogometa od najmanjih uzrasta do juniorskih, znači tu su praktički, mislim da imamo i po dvije kategorije u juniorima, dvije kategorije u kadetima, gdje imamo znači duple trenere u tim kategorijama, u ovim mlađima mislim da je tu po jedan. Jedan, dva trenera. Trenutno škola nogometa je na tom nekom nivou, ja bih rekao, druge hrvatske nogometne lige, gdje klub znam da radi sve i mislim da oni hoće da se ta akademija još digne na jednu veću razinu i da isto igra prvu HNL kao što igramo i mi, što bi sigurno bilo izuzetno, izuzetno dobro, pogotovo radi te djece, radi tih klinaca da počne dobivati malo neki bolji podražaj. Evo, nije isto kad igraš ti protiv Dinama i Hajduka u svojoj kategoriji ili kad igraš u neku drugu ligu, ne podcjenjujući nikoga, ali puno lakše je onda i tim dečkima doći kod nas u seniorski nogomet i odgovoriti nekim zahtjevima koje trener od njih zahtjeva. I biti viđeni općenito onako. Tako je, lakše je probit se sigurno. Tako da ono, klub radi sad i na tom segmentu i eto, velim, to je prilike.